Na sve tužbe koje su ovdje protiv mene iznesene, odgovaram da je moja savjest mirna. Makar se publika tome smijala. Sada se ne kanim braniti niti apelirati protiv osude. Ja sam za svoje uvjerenje sposoban podnijeti ne samo ismjehivanje, prezir i poniženje, nego, jer mi je savjest čista, pripravan sam svaki čas i umrijeti. 100 puta je ovdje ponovljen izraz optuženi Stepinac. Ali nitko nije toliko naivan da ne bi znao da iza toga optuženoga Stepinca sjedi ovdje na optuženičkoj klupi nadbiskup Zagrebački, hrvatski metropolita i predstavnik Katoličke crkve u Jugoslaviji. Sami ste toliko apelirali na ovdje prisutni kler da kaže da je samo Stepinac kriv ovima i njihovu stavu naroda i klera. Obični Stepinac ne može imati taj utjecaj, nego samo nadbiskup Stepinac. 17 mjeseci već se vodi protiv mene borba u štampi i u javnosti. Inače, 12 mjeseci podnosio sam faktičnu internaciju u nadbiskupskom dvoru. Upisuje mi se u krivnju prekrštavanje Srba. To je uopće neispravan naziv, jer tko je jednom kršten, ne treba ga više prekrštavati, nego se radi o vjerskom prijelazu. Ja o tom neću opširnije govoriti, nego velim da mi je savjest čista, a povijest će jednom reći o tom svoj sud. Činjenica je da sam morao premještati župnike, jer im je prijetila opasnost smrti od pravoslavnih, jer su ih htjeli Srbi ubiti zato što otežu s prijelazima. Činjenica je da se u prošlo ratno vrijeme crkva morala provlačiti kroz poteškoće kao zmija, a išlo se na ruku srpskom narodu s nakanom da mu se pomogne kako se dalo i moglo. Gospodin mi je predsjednik predočio prijepis što sam tražio prazni pravoslavni manastir, nekoć naš Pavlinski, u Orehovici, da se u nj smjeste trapisti koje su Nijemci protjerali iz Reichenburga. Smatram da mi je bila dužnost da pomognem braći Slovencima, koji su od Hitlerovaca bili izgnani, da se sklone. Kao teški zločin pripisuje mi se vojni vikarijat. Pitao me je predsjednik suda, nisam li smatrao izdaju Jugoslavije dok sam u toj stvari stupio u vezu s nezavisnom državom Hrvatskom. Ja sam bio vojni vikar i za bivše Jugoslavije. Nastojao sam pitanje vojnog vikarijata urediti kroz ovih 8-9 godina, no nije došlo do definitivnog rješenja. To je pitanje konačno bilo uređeno u Jugoslaviji konkordatom, koji je stvoren teškom mukom, svečano ratificiran u parlamentu, da onda propadne na ulicama beogradskim. Kad je rat Jugoslavija-Njemačka bio pri kraju, ja sam morao pružiti duhovnu pomoć i ostacima vojnika katolika bivše Jugoslavije i novostvorene nezavisne države Hrvatske. Ako je dakle država propala, a vojska ostala, morali smo pogledati tu situaciju. Nisam bio persona grata ni Nijemcima, ni ustašama. Nisam bio ustaša, niti sam položio njihovu zakletvu, kako su učinili vaši činovnici koji su ovdje. Hrvatski se narod plebiscitarno izjasnio za Hrvatsku državu i ja bih bio ništarija kad ne bih osjetio bilo hrvatskog naroda, koji je bio rob u bivšoj Jugoslaviji. Rekao sam, Hrvatima se nije dozvoljavalo da napreduju u vojsci ili da uđu u diplomaciju
osim da promijene vjeru ili ožene inovjerku. Tu je faktična baza i pozadina mojih poslanica i propovijedi. Što sam govorio o pravu hrvatskog naroda na slobodu i nezavisnost, sve je u skladu s osnovnim principima saveznika istaknutim u Jalti i u Atlantskoj povelji. Ako prema ovim zaključcima svaki narod ima pravo na svoju nezavisnost, zašto bi se to onda branilo samo hrvatskom narodu? Sveta stolica je toliko naglašavala da i mali narodi i narodne manjine imaju pravo na slobodu. Zar katolički biskup i metropolita ne bi o tom smio ni pisnuti? Ako treba, past ćemo, jer smo vršili svoju dužnost. Ako mislite da je hrvatski narod zadovoljan ovom sudbinom ili mu eventualno još pružite priliku da se izjasni, s moje strane nema poteškoća. Poštivao sam volju svoga naroda i poštivat ću je. Optužujete me kao neprijatelja državne i narodne vlade. Molim vas, kažite mi koja je za mene vlast bila 1941. godine. Da li pučista Simovića u Beogradu ili izdajnička, kako je vi zovete, u Londonu, ili ona u Jeruzalemu, ili vaša u Šumi, ili ova u Zagrebu. Dapače, i godine 1943. i 1944. da li vlada u Londonu ili u Šumi. Vi ste za mene vlast od 8. svibnja 1945. Zar sam mogao slušati vas u Šumi i ovdje njih u Zagrebu? Je li se uopće može dva gospodara služiti? To nije po katoličkom moralu, ni po međunarodnom, ni po opće ljudskom pravu. Nismo mogli ovdje vlast ignorirati, makar bila ustaška, ona je bila ovdje. Vi mene imate pravo pitati i zvati na odgovornost od 8. svibnja 1945. Onda ne bismo smjeli po tome suditi ni Paveliću ni Lisaku. Glede kakvih terorističkih mojih čina nemate dokaza, niti će vam itko vjerovati. Ako su Lisak, Lela Sofijanec i drugi dolazili k meni pod drugim imenom, ili ako sam primio pisma koja nisam znao ni pročitati, ako je to krivnja što su ljudi k meni dolazili, primit ću mirno osudu. Ako sam svećeniku Mariću dao propusnicu, ništa si ne predbacujem, čista mi je savjest, jer mi nije bila nakana učiniti ništa protiv poretka i mirne duše mogao bih poći na drugi svijet s tom krivnjom. Hoćete li mi to vjerovati ili ne, sporedno je. Optuženi zagrebački nadbiskup zna za svoje uvjerenje ne samo trpjeti, nego i umrijeti. Sam predsjednik vlade dr. Bakarić rekao je svećeniku Milanoviću: mi smo uvjereni da iza tih akcija stoji nadbiskup, ali nemamo nikakvih dokaza. To je za mene dovoljno rečeno. A sada, u čemu je čitav spor, naše teškoće i zašto nije došlo do smirenja prilika? Državni tužilac je toliko puta ustvrdio da nigdje nema tolike slobode savjesti kao ovdje u ovoj državi. Slobodan sam navesti neke činjenice iz kojih će se vidjeti protivno. Ponovno tvrdim pred svima, 260 do 270 svećenika poubijano je od Narodnog oslobodilačkog pokreta. U nijednoj civiliziranoj državi na svijetu ne bi toliki svećenici bili tako kažnjeni za te krivice koje im imputirate.
Evo na primjer župnik u Slatini, Bürger. Ako je bio član Kulturbunda, pa da ste ga recimo sudili na 8 godina, no vi ste radi toga što je kao dekan prenesao bogoslužne stvari iz susjedne Voćinske crkve, što mu je bila dužnost, sudili ga na smrt i ubili. Ponovno tvrdim, u nijednoj drugoj civiliziranoj državi ne bi se tako sudilo. Svećenik Povoljnjak ubijen je bez suda kao pseto na cesti. Isto i s okrivljenim časnim sestrama. U nijednoj drugoj civiliziranoj državi ne bi ih se na smrt sudilo, nego najviše na zatvor. Vi ste učinili pogrešku fatalnu, što ste pobili svećenike. Narod vam to neće nikada zaboraviti. Naše katoličke škole, izgrađene s toliko žrtava, oduzete su nam. Onemogućen je rad naših sjemeništa. Da nisam dobio iz Amerike 7 vagona, uopće se ne bi ove godine bilo moglo početi s radom. A to su djeca siromašnog seljačkog našeg svijeta. Silom ste uzeli svu imovinu sjemeništima. Niste učinili ništa manje nego gestapovci, koji su oduzeli sjemeništu posjed Mokrice. Nismo protiv agrarnoj reformi, ali se to moralo raditi u sporazumu sa Svetom stolicom. Naša sirotišta su onemogućena. Uništene su naše tiskare i ne znam postoji li još gdje koja. Nema više naše štampe koju ste ovdje toliko napadali. Nije li uopće škandal tvrditi da crkva nije nigdje toliko slobodna kao ovdje? Dominikanci su dali štampati jednu pobožnu knjižicu koju sam ja preveo s francuskog i utrošili su 75.000 dinara. Kad je knjižica bila već odštampana i kad su htjeli nakladu podići, nisu knjige dobili i toliko štetuju. Zar je to sloboda štampe? Nestalo je i ništa ne radi društvo Svetog Jeronima. To je teški delikt prema narodu, ovako postupati s najvećom našom kulturnom institucijom. Predbacili ste mi i Caritas, ali velim ovdje, taj je Caritas učinio goleme usluge našem narodu i vašoj djeci. Onda vjeronaučna obuka. Postavili ste načelo, u višim razredima srednjih škola ne može biti vjeronaučne obuke, a u nižim po volji. Kako ste mogli maloj djeci, koja još nisu dorasla da sama odlučuju, dozvoliti da se odlučuju za vjeronauk, a višeškolcima koji već imaju i pravo glasa, ne dopuštate slobodno odlučivanje u pogledu vjeronauka u školi? Naše katoličke bolnice časnih sestara koliko imaju nevolja. Protiv volje ogromne većine naroda uveli ste civilni brak. Zašto niste tu slobodu izrazili više u mentalitetu našeg naroda? U Americi je to pametnije. Tko hoće civilno, tko hoće crkveno. Mi vam ne branimo stanovitu kontrolu nad brakom, ali naš narod vrlo boli kad mora najprije ići na oblast, a onda na crkveno vjenčanje. Da ste se na nas obratili, dali bismo vam sugestije u spomenutom smislu. Otete su zgrade nekim redovnicima u Bačkoj. Neke crkve u Splitu bile su, ne znam jesu li još, kao magazini. Imovina crkve oduzeta je bez sporazuma sa Svetom stolicom. Vidjeli ste da narod nije htio primati tu zemlju. No materijalno pitanje to je najzadnji problem. Bolna je točka ovo. Nijedan svećenik i biskup nije danas siguran za život, ni danju, ni noću.
Biskup Srebrić je na Sušaku bio napadnut od mlađarije, nahuškane od stanovitih ljudi, i 3 sata su ga gnjavili u sobi i inače napadali, a vaša policija i milicija samo gleda. Ja sam to isto iskusio u Zaprešiću. Biskup Lah bio je na krizmi preko Drave i premda se znalo da onamo dolazi, prebacili su ga natrag ovamo preko Drave i cijelu noć držali u zatvoru u Koprivnici i nisu mu dali da krizma. Dapače, vaši su ljudi koji su bili u šumi došli k meni i izjavili: to je nedostojan postupak, mi idemo k vlastima protestirati. Biskupu Buriću su također razbili kamenjem prozore dok je bio na krizmi. Biskup Pušić je, kako čujem ovih dana, napadnut trulim jabukama i jajima. Mi ovakvu slobodu smatramo iluzijom i mi nećemo biti bespravno roblje. Borit ćemo se svim zakonitim sredstvima za svoja prava i u ovoj državi. Niste ih zaslužili. Evo da razumijete zašto smo se borili. Još jedno 3 do 4 primjera slobode. U školskim udžbenicima tvrdite, protivno od svih dokaza povijesti, da Isus Krist nije postojao. Znajte, Isus Krist je Bog. Za njega smo spremni umirati, a danas je nauka to da on uopće nije postojao. Kad bi se koji profesor usudio učiti protivno, mogao bi se sigurno nadati da će izletjeti iz škole. Ja vam kažem, gospodine državni tužioče, da uz ovakve uvjete nije crkva slobodna, nego da će za kratko vrijeme biti istrijebljena. Krist je temelj kršćanstva. Vi se zauzimate za pravoslavne Srbe. Pitam ja vas, kako vi sebi zamišljate pravoslavlje bez Krista? To je jedan apsurd. Kako vi zamišljate crkvu bez Krista? To je jedan apsurd. Za Majku Božju kaže se u knjigama da je bila bludnica. A znadete li da je ona za pravoslavne i katolike najsvetiji pojam? Naređujete, to je službena nauka, da je čovjek postao od majmuna. Ako imade tko tu ambiciju, neka mu bude. Ali otkuda dolazi netko da to odredi kao službenu teoriju, koju danas ne priznaje ni jedan učenjak svjetskoga glasa? To nije nitko tvrdio da je čovjek od majmuna, ni Darwin, ni Haeckel. To ste izvrnuli vi i čitava reakcija. Po vašem shvaćanju, materijalizam je jedini naučni sistem, a to znači izbrisati Boga i kršćanstvo. Ako nema ništa osim materije, onda vam hvala na slobodi. Rekao je jedan od vaših ljudi višeg položaja: nema čovjeka u ovoj državi kojega mi nismo kadri staviti pred sud i suditi. Na ostale optužbe kojima nas stavljate u red koljača i prijatelja terorista, velim da nisu ni sva zlodjela u bivšoj nezavisnoj državi Hrvatskoj počinjena od domobrana i ustaša. Nije za crkvu bilo lako broditi. Morala se probijati kroz mnoge poteškoće. Neka se ne misli da ja hoću rat. Neka sadašnja vlast povede razgovore sa Svetom stolicom. Crkva ne pozna diktata, ali nije protiv poštenih sporazuma. To se može. Onda će biskupi znati što im je dužnost i neće se trebati tražiti svećenike da ukazuju njihovu krivnju kao što je bilo ovdje. Konačno da kažem par riječi i o komunističkoj partiji, stvarnom mojem optužitelju.
Ako se misli da smo mi zauzimali dosadašnji stav radi materijalnih stvari, krivo je, jer mi smo ostali čvrsti evo i nakon što nas se osiromašilo. Nismo protivni tome da radnici dođu do većih prava u tvornicama, jer je to u duhu papinskih enciklika, niti što imamo protiv pravednih reforma. Ali neka nam dozvole pristaše komunizma, ako je slobodno propovijedati i širiti materializam, da bude i nama pravo ispovijedati i propagirati naša načela. Katolici su za ta prava umirali i umirat će. Ja završujem. Uz dobru volju se može doći do sporazumijevanja, no inicijativa je na današnjoj vlasti. Niti ja, niti episkopat nismo stranka za načelno sporazumijevanje, nego državna vlast i Sveta stolica. A što se tiče mene i moga suđenja, ja ne trebam milost. Savjest mi je mirna. Makar sam odbio branitelja, prihvaćam njegovu obranu. Imam ga nadopuniti glede vjerskih prijelaza i ponovno istaknuti da je za prijelaze u pojedinim biskupijama po crkvenim kanonima odgovoran nadležni ordinarij. Prema tome, ja ne mogu odgovarati za ono što se događalo u drugim biskupijama, nego samo za ono što se događalo u Zagrebačkoj nadbiskupiji. A i u mojoj nadbiskupiji, radi izvanrednih prilika, događale su se protiv moje volje nepravilnosti. To zapravo nisu bili prijelazi, nego komedija, zašto crkva ne može snositi odgovornost. Ponavljam, crkva nije nikada silom provodila prijelaze. Vrlo dobro znam da nisam onda odobrio i omogućio prijelaze na opetovano inzistiranje samih prijelaznika. Isto bi danas bio na optuženičkoj klupi, jer da nisam imao srca i da nisam htio spasiti Srbe od pokolja. Makar se publika smijala na sve insinuacije i optužbe gospodina javnog tužitelja i gospodina advokata s desne strane, izjavljujem pred Bogom, narodom, diplomatskim zborom, ako se ovdje nalazi, pred predstavnicima strane štampe i pred publikom, da sam potpuno nevin. A povijest će pravo ocijeniti sav moj rad.